Pozdrav društvu. Evo mene ovdje u nekoj mješovitoj šumi. Rast, grab. Dole ima i bukva. Lis pomalo opada. Sve u zavisnosti kakva je šuma. Da li je na čistini, da li je u brdu, da li je ovako, da li je onako. Da vidimo danas šta se može pronaći od ljive. Nisam odmakao daleko. Evo je. Panterova muhara otrovna. Nećemo puno o njoj. Već smo pričali. A s ovi ovamo strani, pogledajte koliki je vrgan. A, nisam možda jedno 50 koraka odmakao. Gledajte ovdje. Gledajte koliki je. Joj, sili čovječ. Vidi. Gledaj. Koliki je vrgan. Gledaj. Bomba. Jezda nije najmlađi primjerak, ali je jasno. Šta je ovo ovdje? Ovo su neke ostare lapuze. Nećemo to. To nećemo. E, vrgan. Moja ruka, ručica spravnik. Idemo dalje i dole malo. Pogledamo. Pogledajte sunčancu. Tačno na suncu. Gledajte. Kao u nekom filmu sja. Gledajte životati. Baš je ogromno. Pošto je ovako lijepa, neću ju vrat. Baš je ogromno. Dobro. Od tereta ne može da se otvori. Evo vam još jedno. Nije se razvila. Lijepa isto. Volim da snima. Igra svjetlosti u šumi. Stalno mora triktati. Idemo dalje.
Ko će ovo otići? Našao sam ovdje jedan vrganj i dvije blage. Vratio sam se ovamo odakle sam došao. Vidite kako sam došao do njih. Strmo je ovdje. Jedan vrgan, čini se da je lijep. Ćemo da vidimo. Ovo je toga. Gledaj. Gledaj, sultani. Kao svjetlo se ovdje, da ne rikite me. A do njega ovdje dvije prelijepe blagve. Gledajte. Ne pata gledaj. Šta da radimo? Ova se nije razvila, ajde uzet ćemo ovu samo. Jednu ćemo ponijeti, jednu ćemo ostaviti. Imamo za dalje. Baš je lijep. Lijep prizor.